Kapadokija je iza nas. Drevne sile koje još uvijek određuju rađanje dana, polako ali sigurno odvajaju nas od naših civilizacijskih navika. Živimo i postajemo bliži jutru, zori, vjetru, suncu, danu. Idiot kamera. To znači da idiot može snimati. Razumijem. Kad ti zaključi ko si ti. Jašimo prema drevnoj zemlji Frigiji, zemlji legendarnog kralja Mide. Sve je drugačije, pa i ovaj pokretni dućan koji susrećemo na putu. Kupujemo slatkiše i pitamo za drevnu Frigiju o kojoj nitko nema pojma. Da li je moguće da je i Aleksandar ovako lutao ili su ga vodile mistične sile starih svjetova? Jašemo kroz šumu prema bijelim šatorima koje je Aleksandro povjesničar Kalisten spominjao u svojim memoarima. Da li se tu negdje krije ulaz u podzemni svijet? Zašto je zapravo Aleksandar jahao Buda? Da li je moguće da je išao po naredbi svoje majke Olimpije? Povjesničari se slažu da je Aleksandar bio pod utjecajem svoje majke. Olimpijada je bila kćerka epirskog kralja Neoptolema, podložna misticizmu. Aktivno je sudjelovala u tajnim orfiričkim obredima i orgijama u čast boga Dionizija. Organizirala je svetkovine gdje su se u košaricama od vinove loze nosile velike zmije pitoni koji su simbolizirali mračne sile podzemlja, a dobili su ime po žrtvenom mjestu gdje se slavio kult Apolona Pitijskog. Kako navodi Plutar, jednom su dvorani vidjeli zmiju kako leži ispruženu uzduž tijela Olimpijade i bili uvjereni da ona opći sa nekim višim bićem. Dugo se vjerovalo da je Olimpijada zatrudnila sa bogom Zeusom, koji se prikazao u obliku zmije. Navodno, tako se rodio Aleksandar 356. godine prije nove ere. Evo nas do bijelih šatora. Tu negdje u ovim stijenama trebalo bi naći put do podzemnih grobnica Frigijaca. Osjećamo da tajna leži ovdje, ali gdje? Bijeli šatori bi trebali označavati centar kruga kojeg čine 7 gradova grobnica.
Napravili smo kamp na pristojnoj udaljenosti i odlučili da sljedećih nekoliko tjedana ispitujemo okolicu. Krenuli smo prema istočnom gradu zemlje kralja Mide, nadajući se da će položaj sunca otkriti neke od mističnih znakova. Grad podsjeća na Stonehenge i siguran sam da položaj sunca igra važnu ulogu u otkrivanju ulaza u podzemne svjetove. Nama i nije cilj da otkrijemo tajne drevnih civilizacija, ali nas zanima kako li se Aleksandar osjećao pred ovim zagonetkama, a to možemo doznati jedino ako smo na konju, ovdje i ako promatramo. Ipak se čovjek promijenio. Nakon što smo danima lutali tajnovitim starim gradovima, umjesto da provodimo vrijeme u razgovoru sa šumom i nebom, zabili smo se u kafanu gdje nam je bilo i najugodnije. Iz ovog kafića Frigija i kralj Mida imaju šanse da ostanu neotkriveni još par tisuća godina. Nažalost, to smo mi. To je taj novi, vrli svijet. Thank you.
sada imamo već i prijatelja. Bilal je divno stvorenje i Bog mu je dao da se vječno šeće sa svojim ovcama ovom tajnovitom zemljom, a da ga tajne uopće ne zanimaju. Što je čovjek jednostavniji, jednostavnije se isporazumijeva. Mi smo htjeli objasniti Bilalu jednostavnu priču, a ta je da se naš Zoran, član ekspedicije, zaljubio u Bugarskoj, ali da ima problema jer ako ne dođe sa Porscheom, onda nema ništa od ženidbe. Evo kako je to izgledalo. Sve divno govoriš. Ok. Nema psovat, čovječ. Ja, Željko, Zoki, Johnny. Bum, bum, bum. A kak to govoriš, je? A kak govoriš turski, čovječ? Ok. Kje to znači bum, bum, bum? Kod nas to znači neke drugo. Ok. Željko, Sen Bečar. Mi Bečar. A sen Bečar jok. Zoran. U široka lag Bulgaristan. Kes? Kao, i da, ima žensku i ženit će se, ali uvjet je Porsche. Da. Reci, objasni. Araba, Porsche. Aha, da, objasni Porsche. Porsche, vuuu. Porsche, vuuu. Ne da mu bez... Araba, Adlar. Ne da mu bez Porsche. Jok Porsche, jok kost. Porsche kost tamam. Ipak se ovdje još uvijek dešavaju čuda. Ovaj kamion je jedno takvo čudo, ove tajnovite zemlje Frigije, a njegov ljubazni vozač objasnio nam je tajne pokretanja ovog čuda. Ovo snimamo za našu Murju, da vidi. Mislim, da ne zafrkava aute koji ono, nisu oprani i tak dalje, vidiš. On uopće nema s turskom policijom problema. Turkish police, no problem. Žandarma, no, jok. Var, ono demnes. Jok problem. Jok. Oh, good. Pozdrav! Ovo je rezervar. Ovo je mrak. Ovo je strema. Dobro. Dobro, tu neke, dobro. Čekaj. Nešto je dole napravio. Čekaj, daj da vidim sad kak će stati. Dobro. Oh, man! Ohoj! Zapavio je. Mrak. Auto ide. All around in my home. Trying to track me. Auto ide, gledaj. They say they want to
Oho. Tamam. Tamam. Šta drži prozor? A? Ovo drži prozor. Aha, ovo je kakak, dobro. Mislim, auto. Balon. A, to je problem. Ovo je problem. Ama yok problem. Bu, bu. Bu, buna gider bu. Gle, kaže da on se može popet ovde s ovim autom, čoveče. Ovo je škaj. Da je tu sveću stavio. A? Si može sveću staviti? Da. A? Šta je, šta je, tu nešto? A? Aha. Aha. Sa krpom, pa dobro. Mislim, to je to okej. Okay. Krakom? Tablica, nema. Tablica je tu. Evo mesto za tablicu. Ovdje je tablica, bila. Traži tablicu. E, čekaj, traži tablicu, možda će na... Čekaj. Dobro, da vidim. E, da vidimo, našo je tablicu. Evo tablice! Bravo, čovjek! Čekaj, daj da vidimo gdje je prednja. Evo prednja. Bravo! A daj ga pitaj, molim te, za prvu pomoć. I to, kje mi imamo. E, jesi glup, pa kaj ga pitaš? Vata, gaz, bum! Pa kaj je tebi? To je isto ko ovaj koji je kupovao meso, veli, daj mi jedno kilo me i jedno kilo mu. Vata, gaz, bum, to je tebi prva pomoć. E, crnac, jesi brašo. Jok, tendre, jok. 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 Ovo je film za naše policajce. Evo, stižu nam gosti. Salam alaikum. Ponovo se vraćamo kralju Midi. Jašeno zbunjeni istinama svijeta iz kojega mi dolazimo i šutnjom ove zemlje. Imamo osjećaj da su stari znali nešto više i da su to znanje uzeli sa sobom na onaj svijet. Zašto bi inače neko uredio palače za svoje mrtve?
Ovo nisu samo grobnice. Ovo su gradovi mrtvih i čini se kao da su ovdje lijepo živjeli i zabavljali. Osjećamo kao da vjetar nosi istinu po ovim stjenama, te se ona neki puta i očeše oko nas. Ali što to vrijedi kada smo mi naučili da je vidimo golub?